Cijene taksi prijevoza utvrđene su federalnim cjenovnikom taksimetra. Prema tim odredbama dvije konvertibilne marke iznosi start, a marka i 20 po pređenom kilometru. U Ministarstvu trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona smatraju da u svakom taksi vozilu na vidno mjesto mora biti postavljen cjenovnik, jer je u njemu sve sadržano. Zakonom i pravilnikom o taksi prijevozu u kojem znači stoji da cjenovnik, ovjereni cjenovnik od Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja mora biti na vidnom mjestu. U tom cjenovniku je sadržano sve. Svako odstupanje od cjenovnika koji mora biti znači na vidnom mjestu je propisana kazna od 500 do 1500 konvertibilnih maraka. I u kantonalnoj upravi za inspekcijske poslove Tuzla kažu da su dobili dosta pritužbi građana zbog nelegalnog bavljenja taksi prijevozom, pa i na cjenovnike za iste relacije, što je posljedica slobodnog formiranja cijena. Ako to ne budu udruženja oglašavala, da eventualno ministarstvo ili mi možda, ili ne znam, to će zavisiti od dogovora, obavještavamo građane o cjenovnicima koji se verifikuju za taksi usluge na našem kantonu i koji će biti važeći u periodu za koje se udruženje, odnosno članovi taksi zajednice, taksi udruženja definišu da će te cijene biti važeće za određeni period. Slobodno formiranje cijena nešto je čime se rukovode svi taksisti u Tuzlanskom kantonu. Na osnovu toga imaju pravo sami određivati cijene za pojedine relacije. Dosta taksi prijevoznika radi kao neku dopunu linijskog prijevoza. Ne znam, nija marka, ipo je gradska vožnja, dvije marke skretanje. I to je sve ispod cjenovnika taksimetra i na jedan određen način. Nije ni zakonski, ali neko je izdao previše rješenja za ovaj grad. Mi imamo 350 taksista, optimalno se treba oko 200 do 220. Husić savjetuje građane kako izbjeći neugodnosti. Najnormalnija i najpristojnija stvar je kad otvorite vrata taksija da pitate trebam tu i tu, koliko to košta. Ako vam ne odgovara, zatvorite se, čekate drugi taksi. Ministar trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona je najavio da će uskoro biti održan sastanak inspekcijskih i policijskih službenika na kojem će biti razmotrene mjere za one koji se ne pridržavaju zakonskih propisa.